pa situacija nije nešto posebno čudna s obzirom da na činjenicu da traje epidemija godinu dana. Dakle, mi smo, kao što ste vidjeli, bili na pristaništu, došli smo ovdje i praktički desetak minuta nakon početka sastanka župan je dobio obavijest da je pozitivan i čim smo čuli tu vijest, on je odmah napustio sastanak, otišao, mi smo sastanak završili i došli ovdje na uručivanje ovih ugovora. Nažalost, pandemija traje i to se događa, vjerujem da će on biti dobro i da neće imati ozbiljnih simptoma ove bolesti nakon što je pozitivno. Kakva je sada procedura? Pa čak i nismo. Znači? Ja čak nismo. Pazio sam danas. Prema tome, to je pitanje za epidemiologa. To ja ne mogu govoriti. Hvala lijepo. Ako možemo onda i nastaviti sa drugim pitanjima, spomenuo, rekao je da ćete morati položiti račune kada dođete u Brisel. Što to znači zapravo? Gledajte, Milanović nastavlja sa tom salvom uvrijeda, ovo su čak prijetnje, optužbe za političku korupciju, optužbe za korupciju, za razbojništvo, za zločinačku organizaciju. Još jednom ću reći, on je izašao u cijelosti iz okvira normalnog ponašanja predsjednika Republike, on nije nikakav stil, nisu nikakve to figure, nije to nikakav bezobrazluk kako banalizira nasljednik na čelu SDP-a Grbin koji se zacementirao na 16%, on je iz, ne znam iskreno kojih razloga, krenuo ovo sve, on je teško pravno poražen u krivoj proceduri koji je ničim izazvan započeo imenovanju predsjednice ili predsjednosno predlaganje predsjednice i predsjednika Vrhovnog suda. Politički je ponižen, ukoliko nastavi tim putem i u Saboru će biti ponovno politički i ponižen i poražen i u biti mi nije jasno što radi. Ono što je zastrašujuće i frapantno, ja ću sad pojasniti za njegovog usplahiranog glasnogovornika koji napada novinare Hrvatske izvještajne novinske agencije, kada sam rekao talog društvenih mreža, jer vidim da ni on, ni ovi jataci njihovi iz Mosta ne razumiju što to znači. Za mene je talog društvenih mreža mržnja koja se razvija i šteti društvu, truje društvu. Milanovićeve objave su talog društvenih mreža. Ono što on piše je govor mržnje. I bit ću sasvim eksplicitan tu. On je praktički nacrtao metu na zastupnika Pupovca. I to je jutros zastupnik Pupovac u radijskoj emisiji potvrdio. To je sramotno. Ovo što mi proživljavamo nije nikakav stil, nije nikakav bezobrazluk, nije nikakva drskost, to je jedna sramota, to je jedna katastrofa za njega. I ja očekujem od SDP-a, još jedan put prozivam Klisovića, da kaže što misli o tome, ovo moj kum, Miljenića, bivšeg ministra pravosuđa i predstavnika ureda, da se ne skrivaju, da kažu da li se slažu sa crtanjem mete predsjedniku SDSS-a u Republici Hrvatskoj od strane predsjednika Republike. Što je to? Da li se mi svi skupa mislimo probuditi od ovoga što on radi ili ćemo reći, eto, on je takav? Prije u pravnom smislu, dakle, da je on nacrtao metu na gospodina Pupovca kao lidera Srba u Hrvatskoj ili kao Srbina čovjek. A što je drugo rekao gospodin Pupovac? Što biste vi mislili ako neko napiše da će srpski narod u Hrvatskoj procvast kad se riješi demokracija? On mrši, da. Što bi ga trebali možda opravdavati? Što? Što je ovo? Na što ovo liči? Postoje urednicima, vašim redaktorima, na portalima, prepirke, sukobi, opreme, to je sve ništa. Lijepo gledajte i čitajte tko što govori, tko što piše, jasno definirajte koji. To je preporuka. Dobro, sama, sigurno nije ugodna situacija. Pa ja bih rekao situacija uobičajena. Dakle, svako malo veledrogerije, kad dođe nekakav važan termin, je li to Božić, je li to Uskrs, je li to slučajno neki datum izbora, složno krenu tražiti sredstva koja im se treba isplatiti. Mi smo o tome razgovarali, ministar financija, ministar zdravstva, će s njima održati sastanak i bit će im isplaćena određena sredstva u sljedećem danu. Imamo li neki datum? Oni će to s njima razgovarati. Nisam ja tu računovođu da s njima govorimo o preciznom datumu doznaka. Na sinoćnjem obraćanju preko Facebooka da ste prvo govorili o opozivu predsjednika, zatim porili kao herojski zec i sakrili se iza Mosta. Evo, vi ste sad upravo
te mostovce nazvali njegovim jatacima. To su očito vrlo suprotstavljeni navodi s jedne druge strane. Pa gledajte, vi koji pratite sve, imate puno iskustva, znate da sam ja odgovarao na pitanja, mislim da je bila ili vaša kolegica iz vaše producentske kuće, ili kolegica sa Nove TV koja je pitala to pitanje. Ja sam odgovorio u varijanti da se ovako divljaštvo političko nastavi, da se o tome može razgovarati. Cijelu temu je pokrenuo u nedjelju gospodin Šeks samoinicijativno i to je sve. Nikakve tu prave rasprave o tome bilo. Nije, niti opoziva može biti kao. Kaže profesorici Đurđević koji je bio njegov prvi izbor kao potencijalno ime za čelnu osobu Vrhovnog suda prije nego što je priušti ovo što on kani njoj priuštiti u natječaju u javnom pozivu koji će biti. A vi znate da on zna bolje od mene. Bilo bi dobro da njoj kaže, nije to uopće bitno. Ali neka on to kaže njoj. Da ona zna, imam dovoljno. Znam da vi nećete reći ko je, ali znate li ko je? Ja znam. Možete li... Je li ta osoba odbila gospodina Milanovića? Ja ne predlažem, predlažem vam. Imaš pitanje? Kakav rastak očekujete? Možete li možete komentirati vezano uz čišćenje problema u Agrokoru protiv Todorića Novokovine? U kom pogledu? Pa je li to čišćenje ona 28 iz Agrokora što su optuženi? Gledajte, to je pitanje za Dorića. Evo, kad smo kod Agrokora, prodaja dijelova bivšeg Agrokora se nastavlja. Brine li vas mogućnost da se proda možda dio Belja i završi stranu vlasništvu? Prvo da komentiram ovu transakciju koja se odnosi na Ledo, Ledo Čitluk, Frikom, 615 milijuna eura, Nomad Food, jedna od najvećih globalnih kompanija zamrznute hrane. Mislim da je to čak i jedan pozitivan impuls za Ledo, za hrvatski brend, za sve proizvode, za njegovo jače pozicioniranje na evropskom globalnom tržištu, za radnike. Ono što je najvažnije, i to ću podsjetiti, mi smo reagirali pravovremeno, održali kompaniju, održali radna mjesta, održali dobavljače, održali obiteljska poljoprivredna gospodarstva, kompanija funkcionira i ovo je očito jedan put ka funkcioniranju kompanije na tržišnim osnovama. Neće nigdje otići te kompanije, neće ostati tu, Hrvatskoj, radit će, neće će radnici raditi. Bilo bi dobro da kada se o tome razgovara, da se ipak kažu činjenice. Činjenice da je vlasnička struktura Forte Nove danas ogledalo vjerovnika, kojem je bivši vlasnik nije bio u stanju isplaćivati svoje kredite, odnosno kredite. Dakle, nije vlada ta koja je utjecala na vlasničku strukturu kompanije danas, nego onaj tko se zaduživao prije i nije mogao se servisirati te prostore. Da tih problema nije bilo, pretpostavljam da ne bi bilo ovo čelo tempo. To očekujete od večerašnje utakmice s Maltom? Pa gledao sam utakmicu u zadnju koju smo pobijedili 1-0, gledao sam ono koju smo izgubili 1-0. Bilo bi dobro da nastavimo ovaj niz koji je počeo sa Ciprom. Ako pobijedimo Maltu, bit ćemo svi zadovoljni. Želim da podršku hrvatskoj reprezentaciji i vjerujem da se svi vesele još jednom uspjehu, a ova nam je generacija zaista priuštila neponovljive uspjehe u godinama koje su iza nas. Češće prozivke iz oporbenih redova da je tu riječ o običnom PR-u vlade i HDZ-a i da ne doprinosi onom najvažnijima koje otvaranje radi vlast. Pa ja ne znam da li ste vi, za razliku od mene, pratili saborsku raspravu prošlog tjedna koja je trajala do 3 jutra. Ste možda gledali to? Ne. Do kada? Nisam ponoćio, sam pratio. Ja sam gledao do 3. Prvo da iskažem potporu i solidarnost ministrici Tramišak, ministrici Vučković, ministru Aladroviću. Dakle, za razliku od nekih koji su imali prigodu pomoći, Slavonija nisu pomogli, naša vlada od izbora u listopadu 2016. snažno podupire Slavoniju. Projekti to govore, brojevi to govore, ulaganja to govore, bilo da je riječ o poljoprivredi, bilo da je riječ o regionalnom razvoju, bilo da je riječ o infrastrukturi, bilo da je riječ o aglomeracijama, bilo da je riječ o apsorpciji europskih fondova. Prema tome, kada budemo u prigodi zbog epidemioloških prilika ponovno organizirati naš savjet za Slavoniju, na koji, by the way, ovi koji se bune na PR najčešće ne dolaze.
Dakle, osim rijetkih iznimnih situacija, zastupnici koji su iz SDP-a uglavnom tamo ne dolaze. I bilo bi dobro, to vi znate, ovdje da pitate neke druge čelnike jedinica lokalne i područne samouprave koji nisu HDZ, a nisu ni SDP. Kako oni gledaju na ovaj projekt i da li su imali koristi. Bilo je tu sjajnih intervencija, sjajnih izlaganja, sasvim iskrenih, otvorenih, konkretnih. Pa evo, ja vama predlažem i svima koji žele, kad budemo mogli otići u Pleternicu, Pleternica je sad na redu, tamo smo trebali biti, ali smo mogli ići zbog COVID-19, onda ćemo vam prikazati, kao što inače činimo, koliko je toga do sada učinjeno, investirano, uloženo u 5 slavonskih županija. I kada god idem po terenu, ja ću uvijek podržati kvalitetne ljude koji su puno učinili za županiju. Župan Anušić je to učinio, a što se tiče Ivana Radića, mislim da je to kvalitetan, mlad čovjek, sjajan saborski zastupnik, čovjek koji brine i o svom gradu i o Slavoniji, i što se mene tiče, ima punu podršku i mene osobno i cijelog Slavonskog HDZ-a. Temeljem zahtjeva i naravno spremnog projekta od strane Lučke uprave Osijek, mi smo odobrili financiranje unutar ministarstva u skoro 14 milijuna kuna, 13,8 točnije, za projekt novog putničkog pristaništa i naravno da je, budući da je trend u posljednjih 10 godina nautičkog turizma ovdje, ne samo u Osijeku nego i na Dunavu isto tako, u 2019. smo imali 589 pristajanja, negdje po 60 000 putnika.